Lijepi pozdrav! Za kime seksualno žudimo, stvar je biologije i nagona. I na to zapravo nemamo puno utjecaja, ali uvijek možemo naravno odlučiti želimo li na to reagirati ili ne želimo. To je apsolutno u našoj moći. U koga se zaljubljujemo, to ima veze s našim roditeljima i onim podsvjesnim obrascima koje su zapravo naši roditelji nam pomogli formirati još davno u našem djetinjstvu, a koji određuju na koga ćemo mi reagirati, u koga se zaljubljamo kasnije u životu. No, odlično je da te obrasce mi sada možemo svjesno mijenjati i upravo to radimo i prekrojiti ih onako kako nama odgovara. No, koga zapravo možemo voljeti, to je pitanje koje želim otvoriti s vama i dati odgovor na njega jer je izuzetno interesantno i presudno u svemu ovome što radimo na ovom kanalu. No prije svega ja sam Gordana, a vama želim dobrodošlicu na Imaj vezu 50+. Neka ovo bude mjesto potpore vašoj transformaciji, zapravo transformaciji vašeg emocionalnog, partnerskog i seksualnog života. Hvala vam svima na pretplati koji ste se već pretplatili na kanal i u znak zahvalnosti još uvijek svaki pretplatnik ima pravo na onaj jedan razgovor uživo sa mnom u kojem vam dam odgovor na neka pitanja koje vas zanimaju, a ja dobivam od vas veliki značajan feedback koji mi daje smjernice za dalje, što trebamo raditi i kako dalje. I puno vam hvala na tome što se javljate, što razgovarate sa mnom, što imamo taj dijalog, to je velika vrijednost. Pa, kako svi mi, dragi ljudi, koji imamo ožiljke iz prethodnih odnosa, kako naći pravu ljubav i kako te ožiljke do kraja izliječiti, izglancati da ne ostane nikakav trag. Pa naravno u odnosu koji će biti totalan opozit onoga što nas je ranilo. Jako je bitno naći pravu ljubav i pravi odnos, zato jer u tom odnosu mi dobivamo sve ono što nam treba da bi se još bolje razvijali, da bi bili još bolja verzija sebe. I zapravo čovjek u odnosu, u vezi postaje doista ono tko on jeste. I to je jako zanimljivo i fascinantno kada dublje proučavate, kao što ja to sada radim, fascinirana sam time i neobično me veseli do kakvih sve odgovora dolazim. E pa, mi zreli ljudi koji sad znamo puno toga, koji smo prošli puno toga, sigurno ste puno puta čuli da je ljubav stvar odluke. Poslušajte kako zapravo reagirate, kako zapravo birate partnera, ako to radite doista autentično, doista svjesno, sa jednom dozom, već popriličnom dozom samosvijesti. Evo što se dešava. Kada sretnemo osobu koja nam potvrdi našu vlastitu percepciju koju mi imamo o sebi. Dakle, koja potvrdi onu sliku koju ti, ženo, imaš sama o sebi ili ti, muškarče. Potvrditi tu sliku i time joj daje identitet. To je osoba koja ti je toliko bliska, toliko slična, da s njom doista možeš živjeti ljubav. Izgraditi odnos kakav od uvijek želiš. Dakle, koga mi na posljedku volimo, ima najviše veze sa našom vlastitom percepcijom o sebi. I sad se sjetite da sam puno govorila o onome narativu koji vrtimo u glavi. On vam već pokazuje kakvu vi percepciju trenutno o sebi imate. I on vam već puno toga razjašnjava, ali ovo je konačna definicija kako mi pronalazimo ljubav. Kako susrećemo ljubav i kako nalazimo osobu s kojom doista možemo izgraditi pravi odnos.
I to bi bio najjednostavniji, najbliži odgovor na pitanje s kim možeš imati ljubav. Dakle, možeš je imati sa osobom koja će ti potvrditi tvoju vlastitu sliku koju imaš o sebi. Time će ti dati identitet, toj tvojoj percepciji će dati identitet koji postaje živ, koji je velika potvrda i koji ti zapravo želiš dobiti, volimo imati tu potvrdu. I ona nam daje jednu veliku snagu i jednu veliku novu životnu energiju koja je zapravo potrebna da onda krenete s nekim doista u ovim zrelim godinama graditi nanovo od nule iz početka odnos. I to je presudno. Dakle, sve dok niste sreli osobu koja će vam potvrditi tu sliku koju imate o sebi, dotle niste sreli odgovarajuću osobu koja s vama može biti kompatibilna. Sad znate kako otkriti koji je partner vaš kompatibilni partner. I kada se pitate gdje i kako ćete pronaći takvoga partnera, pitate se što ako ga ne možete sresti u svakodnevnom životu. Kada ćete ga, nemate vremena, imate 50, 60, 70 godina. Nikad nije kasno, uvijek imate dovoljno vremena, a ako ga mislite da ga ne srećete u svakodnevnom životu potencijalnog kandidata za to, onda uvijek možete pokušati preko matching aplikacija, gdje vi morate stvarno satima dati iscrpne, detaljne odgovore na brojna pitanja. I naravno, to su uglavnom aplikacije na stranim jezicima, i gdje vi možete onda stvarno na taj način koji nije prirodan, znam da nije prirodan, ali je način koji će vas najbrže dovesti do takve osobe i možete pokušati tako. To je algoritam koji traži 100% podudaranje. I ako vas to zanima, možete se o tome raspitati, možete i tako pokušati. Ali dakle, sada znate točno što tražite. Tražite i taj osjećaj kada sretnete takvu osobu, kada imate pred sobom uživo, taj osjećaj je toliko precizan, toliko snažan. Vama se upali alarm. Ovo bi moglo biti to. Ali nisam se nadala takvoj osobi u tome paketu. Ja sam zamislila da ću doći u nekom drugačijem paketu. Jer svi bi mi voljeli da je to neko 2 metra, sportaš, ne znam, svako ima nekakvu svoju predodžbu. To nema veze s ničim. S ničim i ne možete na taj način birati partnera. Sad znate kako ćete sresti i kako ćete prepoznati osobu s kojom možete sagraditi odnos. Iskoristite to. I nemojte gledati u kakvoj ambalaži ta osoba stigla, da tako kažem, nego prepoznajte taj njezin duh, tu njezinu nutrinu koja je toliko slična sa vašom da vi zajedno možete sve. I u tome je poanta. I tu ćete biti sretni. Tu možete graditi apsolutno sve što želite. Odnos kakav želite. Možete imati odnos, a ne živjeti na istoj adresi. Možete imati odnos, a živjeti zajedno. Možete živjeti zajedno na istoj adresi, ali imati ipak svaki neki odvojeni prostor za sebe ako ste vi teški individualist. Kao što sam ja, nauči se čovjek sa godinama puno biti sam i trebate taj nekakav prostor za sebe. Znači, kad sretnete takvu osobu, s njom možete stvoriti točno takav odnos kakav vama zaista će odgovarati. Nećete se trebati non stop vi samo prilagođavati. Toliko ste kompatibilni da ćete se moći
vrlo jednostavno dogovoriti jer ste slični, jer imate slične želje, slične stavove i slične vrijednosti, ali stvarno vidite jedno drugo onim pravim očima. Želim vam da sretnete takvu osobu i da izgradite takav odnos kakav ste oduvijek željeli i nemojte zaboraviti, nikad nije prekasno i to što ste imali nekoliko života u ovom jednom iskoristite kao veliki dar i kao svoju prednost. Puno sreće, vidimo se vrlo skoro.